U nastavku naše današnje emisije odlazimo u grad Sveti Ivan Zelina. Gljivarska udruga Amanita iz Svetog Ivana Zeline otvorila je u šumi Raciljnjak prvi gljivarsko-edukativni park u Hrvatskoj. Radi se o stazi dugoj 250 metara sa 120 panoa i isto toliko fotografija gljiva. Njezina svrha je promoviranje gljiva koje su najpoznate ljudima. Želimo da školska djeca ovdje imaju radionice na otvorenom i da ih mi poučimo o osnovama jestivim i nejestivim gljivama, totrovnim gljivama, kako bi sačuvali fond gljiva koji vrlo brzo nestaje uništavanjem šuma. Staza je u našoj šumi Raciljnjak koji smo dobili na korištenje od grada Svetog Ivana Zeline, kojima i ovom prilikom zahvaljujem na velikoj pomoći u izgradnji parka. Staza ima 120 vrsta gljiva za sada, modularne, mi ćemo sigurno proširiti. Momentalno smo financijskim sredstvima ograničeni, ali prvom prilikom ćemo proširiti broj vrsta gljiva. Ovdje smo neke najosnovnije gljive koje ovdje rastu u ovom našem kraju. A to su? A to su boletusi, amanite i agarikusi i tako dalje. Tako da imamo ovdje 120 vrsta sa opisom gljiva, tako da se može nešto i naučiti. U perspektivi ćemo imati QR kod, tako da s mobitelom će moći slikati QR kod i dobit će aplikaciju da može imati sačuvano koje vrste gljiva imamo ovdje. Amanita je ovo izgradila ne sama, nego je sufinancirano sredstvima Europskog fonda za zaštitu okoliša i puno nam je pomogao grad koji je sufinancirao poučnu stazu. U to smo ugradili oko 1500 svojih volonterskih sati u izgradnji, čišćenju šume, dizanje, jer ovo što vidite nije samo poučna staza, mi smo ovdje 110 metara vodovoda, odvodnje, sanitarni čvor, informativni put, to je sve dio ovoga, te poučne staze. U sklopu 21. međunarodne zelinske gljivarijade park je otvorio gradonačelnik Hrvoje Koščec. Pa ovaj park je zapravo jedna lijepa kruna i nagrada za 10-godišnji rad udruga Amanita. Evo, igrom slučaja udruga se osnovala svega nekoliko mjeseci nakon što sam ja došao u grad i pratim njihov rad do samog početka. Krenuli su skromno, rasli su iz godine u godinu, ali evo, EU projekat zapravo koji je dobiven na natječaju LAGA Zeleni Bregi, čiji smo mi član. Grad je od početka davao podršku ovom projektu. Dali smo ovu šumu udruzi Amanita na korištenje na rok od 12 godina i evo, oni su sve to i nama i društvu i zajednici vratili ovim lijepim gljivarskim parkom. Smisao svega ovog je da ljudi, djeca dođu u ovaj park, da uživaju u prirodi, ali i da nauče nešto o gljivama i da nauče koliko su gljive zapravo bitne za cijeli ekosustav cijele naše zemlje. Sigurno će se organizirati dolasci djece iz zelinskih škola, ali evo, nadamo se da će to biti šire. A evo, ponosni smo da je ovo prvi takav park ovakve vrste u Hrvatskoj. Gljivarsko-edukativni park znači puno i u povećanoj turističkoj ponudi grada, kaže direktorica turističke zajednice. Evo, sa turističkog gledišta puno, zato što imate destinacije koje su bogom dane, koje imaju atrakcija, da ne znaju šta ćete s njima, a ima destinacija koje moraju stvarati neke nove destinacije, neke nove priče i evo, ovo je jedna takva priča. Znači, veseli me, evo, prvi smo, znači, u Hrvatskoj, uvijek će negdje ostati ovi prvi edukativni park i naravno naši posjetitelji, turisti, svi koji dođu u Zelinu, znači, možemo im ponuditi još nešto, ali nešto kvalitetno, znači, da se prošetaš i da nešto saznaš. I da ubere koju gljivu. Pa ja to ne bi savjetovala ako je turista, iako se, evo, ja se jako puno družim sa svojim gljivarima, ali ne bi se usudila. Treba ipak poznavati. Ipak treba, ali bolje ovako, barem možda se educiramo da vidimo koje stvarno ne smijemo niti dirati, pa skoro pa niti gledati. Tako da već ako jedan prepozna takvu gljivu u šume, evo već smo nešto napravili u tom dijelu. Znači, ove šume obiluju gljivama? Pa ove šume obiluju gljivama, baš ovo gdje sad nalazimo, očekujemo. Još nije ona puna sezona krenula, ali za nekakvih 2-3 tjedna kreće i puna sezona tih gljiva koje sad kreću krajem proljeća i početkom ljeta. A ne samo ovdje, nego imamo i na Kladeščici, imamo na Drenovi, u Medenici i tako dalje.
Recite, ova prigodna izložba također je edukativnog sadržaja. Da, ovdje naši determinatori amanite su sakupljene gljive koje smo našli ovih dana i danas. Determinirali, što znači ustanovili su pouzdano o kojoj se vrsti radi. Svaka gljiva ima naljepnicu da se zna o kojoj se vrsti i ujedno objašnjava ljudima koji dolaze ovdje do izložbe gljiva o kojoj se gljivi radi i daju neke informacije koje ljude zanimaju. Koja je najčešća ubrana gljiva koju možemo naći na našim stolovima? Pa kod nas je ovo što ljudi vele brganje. Brganje ljudi najčešće samo beru, ne beru neke druge jestive, što mi je žao. I na toga želimo ljude naučiti da ima još puno jestivih gljiva koje oni ne beru. Da nije samo vrganje. Da se uvijek boje, jel? Da, i upravljeno se boje jer vrlo se lako može pogriješiti, znači mora se biti 100% siguran u to što se uzima. Koliko ima jestivih vrsta gljiva? Ovako, evo, danas smo imali predavanje mikologa sa Ruđer Boškovića. Pretpostavlja se da ima oko 5 milijuna vrsta gljiva. A od toga svega 3% je otkriveno i zna se. Znači 97% gljiva mi ne znamo još, a žive na ovom svijetu. Tako da je to vrlo teško pitanje, ne znamo. Niko ne zna koliko ima istinih gljiva. Sama udruga Amanita ima oko 100 članova, ali na prekrasnom susretu gljivara uz otvaranje prvog gljivarsko-edukativnog parka u Hrvatskoj u šumi Racilnjak okupili su se gljivari iz cijele Hrvatske. Imamo iz Umaga, imamo iz Čakovca, Krapine, Zagorja, Karlovca, Gline, Siska, Novske i tako dalje. Znači, iz cijele Hrvatske su došli. Na kraju obilaska parka, gradonačelnik Hrvoje Koščec pozvao je novogodišnju 55. Izložbu vina kontinentalne Hrvatske koja će se održati idući tjedan. Koristim priliku i da sve gledatelje pozovem da dođu, da se pridruže na 55. Izložbi vina kontinentalne Hrvatske. Preko 300 uzoraka vina sa cijelog kontinenta našeg. Prema tome, bogatstvo, boja, okusa i mirisa još jedne izložbe vina. Izložba će se održati u petak, znači 16.6. u dvorani Pučkog otvorenog učilišta. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas u panorami Zagrebačke županije. Očekujemo vas ponovo za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, srdačan pozdrav!